U Cazinu je danas održana preskonferencija kantonalnog vijeća stranke za Bosnu i Hercegovinu, a povod je bio jučerašnje istupanje iz stranke vijećnika u općinskom vijeću Cazin. Kako je kazano, pomenuti vijećnici već 2 godine ne zastupaju interese ove stranke, niti imaju kontakata sa općinskim savjetom stranke za BiH. Potpredsjednik kantonalnog vijeća i predsjednik općinskog savjeta stranke za Bosnu i Hercegovinu Cazin, Amir Osmančević, na današnjoj preskonferenciji kazao da oštro osuđuje jučerašnji istup sada već bivših vijećnika stranke za Bosnu i Hercegovinu u općinskom vijeću Cazin. Na jučerašnjoj preskonferenciji se pojavili ljudi koji su za stranku za Bosnu i Hercegovinu pokušavaju uništiti preko 2 godine. Sam početak tog njihovog plana seže još iz 2005. godine, kada su gospoda koja se jučer tako izgledala složno vodila međusobno ratove, čija će porodica preuzeti rukovodstvo organa stranke za Bosnu i Hercegovinu Cazin. Taj njihov sukob je kulminirao na skupštini stranke za Bosnu i Hercegovinu Cazin, kada su dotična gospoda jedni na druge počeli potezati pištolje. Nakon toga incidenta stranka je poništila tu skupštinu i uvela povjereništvo općinskoj organizaciji stranke za Bosnu i Hercegovinu Cazin. Međutim, njihovo antistranačko djelovanje se nastavlja i dalje, gdje oni pokušavaju na svaki mogući način odvratiti birače da ne glasaju za stranku za Bosnu i Hercegovinu. Zbog čega je povjereništvo na 15. sjednici održano 22.12.2006. godine pokrenulo postupak njihovog isključenja iz stranke za Bosnu i Hercegovinu, što je potvrdilo kantonalno vijeće stranke za Bosnu i Hercegovinu Sanskog kantona i viši organi stranke. Potpredsjednici općinskog savjeta stranke za Bosnu i Hercegovinu Hatidža Huremagić i Mirfet Meholić naglasili su da 3 vijećnika koji su jučer izvanično istupili iz stranke više od 2 godine ne zastupaju interese stranke, ne dolaze u njene prostorije, ne preuzimaju ovdje materijale za sjednice općinskog vijeća, te da sredstva za finansiranje rada vijećnika na vlastiti zahtjev već nekoliko mjeseci primaju na račun kluba, a ne na račun stranke kojoj su pripadali. Pomenuta gospoda su dokazala svoju lojalnost stranci za Bosnu i Hercegovinu, kao i želju za iskrenim prosperitetom ovoj političkoj partiji svojim postupkom kada su zahtijevali od općinske službe za budžet i financije da se novčana sredstva iz granta za finansiranje rada klubova parlamentarnih stranaka u općinskom vijeću uplaćuju na njihov tekući račun, a ne na račun općinske organizacije stranke za BiH Cazin, misleći vjerovatno time da će uništiti stranku za BiH na općini Cazin. Međutim, pred nama je, pa ćemo da vidimo. Činjenica je da ti vijećnici nisu unazad više od 2 godine uopšte se pojavili i udostojili da pristuju bilo kakvom sastanku i bilo kakvom organizovanju i radu organa stranke za Bosnu i Hercegovinu Cazin, a prema tome po statutu tamo lijepo stoji prava i obaveze svakog člana stranke za Bosnu i Hercegovinu. Svi oni pokušavaju reći mi imamo pravo, a niko ne kaže mi imamo i određene obaveze. A ne možemo mi tražiti nešto na što imamo pravo ako se ne ponašamo odgovorno prije svega. Istaknuto je također da je sadašnje rukovodstvo općinskog savjeta stranke za Bosnu i Hercegovinu Cazin postiglo daleko bolje rezultate u radu od svojih prethodnika, odnosno vijećnika koji su jučer istupili iz stranke za Bosnu i Hercegovinu, Hasiba Beganovića, Senije Hodžića i Ibrahima Prošića. To se, kako je rečeno, odnosi i na sam izborni rezultat i na uvođenje brojnih političkih, društvenih i humanih aktivnosti, što članstvo ove stranke, kako su rekli, prepoznaje i cijeni. Na izjave sa jučerašnje konferencije za novinare Hasiba Beganovića, Senije Hodžić i Ibrahima Prošića danas su reagirali kantonalno vijeće i općinski savjet stranke za Bosnu i Hercegovinu Cazin. Stranka za Bosnu i Hercegovinu je otvorena demokratska stranka za sve njene građane na području cijele BiH, čijim članom može postati svaki pojedinac koji svoje političko uvjerenje i prostor za političko djelovanje vidi kroz programsku orijentaciju, statut, rad i djelovanje stranke za BiH i iste prihvati kao okvir za svoje političko djelovanje unutar i u ime stranke za Bosnu i Hercegovinu. Također želimo napomenuti da bilo kojem članu može na vlastiti zahtjev prestati članstvo u stranci za BiH i njegovo je pravo da odluči na koji način će to uraditi. Međutim, neko ko nije član stranke za Bosnu i Hercegovinu, kao što je slučaj sa navedenom gospodom koji su održali preskonferenciju, ne može napuštati stranku čijem članstvu ne pripada. Naime, pomenuta gospoda su, nakon što im je stranka za Bosnu i Hercegovinu na općinskim izborima 2004. godine osigurala mandat u općinskom vijeću Cazin, počela da djeluju suprotno programu i statutu stranke za BiH.
zbog čega je na zahtjev članova stranke za BiH Cazin pokrenut disciplinski postupak i isti su već isključeni iz stranke za Bosnu i Hercegovinu, što se pokazalo ispravnim, jer je nakon toga stranka za BiH dobila veliki broj novih članova i na općim izborima 2006. zabilježila najbolji rezultat od osnivanja u Cazinu. Ne želimo da osporavamo pravo bilo kome da javnost upozna sa svojim političkim stavovima i to pozdravljamo, ali ne kroz zloupotrebu stranke za Bosnu i Hercegovinu. Ovim pokušajem diskreditiranja stranke za BiH potvrđeno je da odluka o isključenju ovih pojedinaca iz stranke za BiH bila potpuno ispravna, što se pokazalo na posljednjim izborima, a danas je stranka za BiH u Cazinu još jača, čega se boje ne samo ovi pojedinci, već i drugi politički protivnici, jer se bliže općinski izbori nakon kojih će stranka za Bosnu i Hercegovinu u Cazinu biti jedna od vodećih stranaka u vlasti. Na jučerašnjoj preskonferenciji su se obratili samozvani vijećnici stranke za BiH Cazin koji antistranački djeluju već preko 2 godine, zbog čijeg je antistranačkog djelovanja povjereništvo stranke za BiH Cazin na 15. sjednici održanoj 22. decembra 2006. godine donijelo odluku o pokretanju postupka za njihovo isključenje iz stranke. Stoga Općinski savez stranke za BiH Cazin strogo osuđuje njihov jučerašnji istup zbog toga što su zloupotrebljavali ime stranke za BiH, jer oni ne predstavljaju stranku za Bosnu i Hercegovinu još od pokreta za promjene kada su isključeni iz svih organa stranke. Ovom prilikom želimo naglasiti da se radi o gospodi koja radi samo za lične interese, što dokazuje i njihova inicijativa da se zaustave sredstva za stranku na općini Cazin, misleći na taj način da će uništiti stranku na ovim prostorima za sva vremena. Općinski savez stranke za BiH Cazin naglašava da nakon što su dotična gospoda prestala obavljati dužnost u organima stranke za BiH Cazin, da je stranka na općini Cazin udvostručila broj birača, tako da za vrijeme vladavine ove gospode u stranka je imala jedva preko 1000 glasova, a na zadnjim općinskim izborima, zahvaljujući rukovodstvu koji danas rukovodi općinskim savjetom stranke za Bosnu i Hercegovinu, stranka je ostvarila preko 2000 glasova. U Cazinu je danas održana 18. redovna sjednica kantonalnog izvršnog odbora stranke Demokratske akcije Unsko-Sanskog kantona. Bila je to ujedno i radna posjeta predsjedništva kantonalne općinskoj organizaciji SDA Cazin. Informacija o stanju u općinskoj organizaciji SDA Cazin, realizacija budžetskih sredstava nižim nivoima vlasti i informacije o aktivnostima kantonalnog operativnog izbornog štaba bile su teme 18. redovne sjednice kantonalnog izvršnog odbora stranke Demokratske akcije Unsko-Sanskog kantona, koja je održana danas u Cazinu. Današnja posjeta kantonalnog odbora općinskoj organizaciji SDA Cazin dio je planiranih aktivnosti stranke u okviru kojih su predviđene posjete svim općinskim organizacijama stranke Demokratske akcije u kantonu. Predsjednik kantonalnog odbora Edhem Veladžić i predsjednik povjereništva SDA Cazin Nijaz Hušić. Radi se o jednoj radnoj posjeti gdje ćemo imati i prošireni sastanak ovdje sa povjereništvom SDA Cazina. Ono što smo mi do sad u razgovoru sa rukovodstvom povjereništva, dakle općinske organizacije stranke Demokratske akcije ovdje u Cazinu utvrdili, jeste da ovo povjereništvo ima jako veliku aktivnost na terenu, u radu sa članovima stranke Demokratske akcije, gdje smo mi smo i pored toga razgovarali sa nekim članovima stranke Demokratske akcije i s obzirom na činjenicu koju smo danas ovdje čuli, da skoro svakodnevno imamo onih koji dolaze i postaju, dakle, novi članovi stranke Demokratske akcije, možemo kazati da smo mi sa nivoa kantonalnog odbora jako zadovoljni kako radi ovo povjereništvo. Osim sprovođenja izbora unutar općinske organizacije, vodimo isto tako aktivnosti vezane za pripreme, kao pripreme za ove lokalne i predstojeće lokalne izbore. Samim time smo imenovali izborni štab. Uskoro će naša stranka izaći sa listom, sa kandidatima za načelnike i svim ostalim aktivnostima koje će uslijediti po tom pitanju. Dakle, mi se polako vraćamo jedno normalno stanje funkcioniranja. Imamo kao stranka svoj jasan pravac, svoje jasno političko djelovanje, a jedan od naših ciljeva je sigurno povratak, dakle, na vlast u općini Cazin. I mi ćemo to, ako Bog da, ostvariti. Proširenoj sjednici kantonalnog izvršnog odbora SDA prisustvovao je i premijer Unsko-Sanskog kantona Šemsudin Dedić, najavljujući skorašnju radnu posjetu vlade Unsko-Sanskog kantona općini Cazin. Do kraja emisije, poštovani gledalci, sport i servisne informacije, pretposljednja panorama u ovoj sedmici je završena. Sutra smo ponovo u istom terminu. Hvala za pažnju i ugodno večer.